Magnetskom snagom privlači pjesnike, umjetnike, sanjare. Zato što su sva dobra u njemu, na dohvat ruke. A grad kao da je vazda zaljubljen. Priljubljen uz kamen, zagledan u more s mišlju na punu vječnost. Je li novi odista pokretni praznik? Još je više, kazivali su pjesnici. On je san ljetnje noći. Svjetlost riječi i kista. Ne postoji nigdje takva krajina u kojoj jasnije odjekuje gradski sat i poput nebeske zrake spaja misao doteklu iz tajanstvenog mora. Thank you.
Novi će i u buduće rasvjetavati zimu mimozom ili ljubavlju i ljubaznošću. U to ime, hvala što ste večeras došli na trg da budemo zajedno sa Novim. Pozdravite u njegovo ime novsku gradsku muziku, mažoretke, trombonjere, klape Stari Kapecan i Kastel Molo, vječne egzoduse, plesače iz Asa. Srećno Novom, vama poštovana publiko, srećno i pijeni i neka krene fešta. Živjeli! Ljubi moje, milo, pijani svi, kakva